Poštovane gledateljice i gledatelji, želim vam dobroveče i dobrodošli u novu emisiju Dvojbe. Za večeras, kako se nalazimo u mjesecu koji je vrlo znakovit za povijest Hrvatske, a to je listopad, krenimo samo od 1991. godine zbivanja koja su počela u listopadu pa do današnjih dana i slijedom toga ja sam u goste pozvala generala Marka Lukića, umirovljenog generala, moram se korigirati, prvog zapovjednika sa kojim upravo malo prije smo malo evocirali uspomene od prije 21 godine. Generala Lukića, znači prvog zapovjednika specijalne policije koja je počela svoj osnutak i svoje djelovanje u Lučkom. Dobrodošli, generale, u Lučko ponovo, evo nakon toliko vremena. Pa mislim da isto tu negdje bio listopad, jel da? Ili je bilo ranije? Bio je rujan. Bio je rujan, znači? Da, 90. godine, 7.9. Ovdje, 500 metara dalje, je zapravo stvorena najelitnija postrojba Hrvatskog MUP-a, antiteroristička jedinica Lučko. Bio sam njen prvi zapovjednik i tada, kao mladica, 28 godina, s tom djecom, koja su došla u tenisicama. Pa i vi ste bili dijete, tako reći. Pa je, reći. Relativno mlada, ali s tom djecom koja su došla zaista sa srcem i ljubavlju da ne propuste povijesnu šansu u stvaranju Hrvatske. To krenulo u stvaranje kasnije onih jakih snaga MUP-a koje su zapravo po brojnom stanju bile malobrojne, ali po odlučnosti bile izuzetno sposobne. I eto, postao pomoćnik ministra unutarnjih poslova, savjetnik predsjedniku Republike i prvom predsjedniku doktoru Tuđmanu, savjetnik za njegovu osobnu sigurnost, ali brzo završio jer sam očito kao mlad čovjek htio imati svoje principe, htio ostati normalan, da me ne ponese ni politika ni funkcija, a to očito nije išlo. Evo, 20 godina posle, dakle 92. sam na 93. otišao iz sustava jer sam očito dirnuo u neki osinjak koji nisam trebao dirati, ali 20 godina posle ja se vraćam opet u Lučko, pa krećemo kroz vašu emisiju, vidit ćemo kuda. Samo sada u drugoj funkciji, vi ste predsjednik nove stranke koja je iznikla iz jedne udruge. Braniteljske. Braniteljske udruge, zato i kažem, jer ovo je znakovit mjesec za sve branitelje, kada su se postrojbe počele ad hoc organizirati prinuđene agresijom na našu lijepu. I sada ste predsjednik Zavjeta za Hrvatsku. Političke stranke za koju smo čuli da već ima znakovit broj članova i pristalica. Da li su to samo branitelji ili su I ljudi? I djeca hrvatskih branitelja i svi oni ugroženi hrvatski građani koji su danas u poziciji da budu zapravo obezvrijeđeni i kao hrvatski branitelji, ali i kao domoljubi i kao hrvatski građani. To su i poslovni ljudi koji su danas branitelji, ali su dovedeni u jednu jako nezgodnu i nezavidnu poslovnu situaciju, pa su znači obespravljeni od bankarskog, financijskog i poreznog sustava i te ljude treba zaštititi na određen način. To su obrtnici, dakle 70, 80, 90 tisuća hrvatskih obrtnika kao branitelji koji stvaraju za sebe, svoju obitelj, za domovinu su bačeni na koljena. Dakle, oni su danas dovedeni u poziciju poniženja, dovedeni u poziciju maltene da postanu kriminalci u državi za koju su bili odlučni i borit se i tuč se, a posle raditi. Ali takvim sustavom administrativno-birokratskim postavljenim sa namjerom da ponizi hrvatskog čovjeka, oni su dovedeni u nezgodnu poziciju. Dakle, mi smo politička stranka, Zavjet za Hrvatsku, za sve one koji su u nacionalnom smislu neupitno svjesni i dali svoj doprinos stvaranju Hrvatske, ali u moralnom i drugom smislu poniženi, obespravljeni, obezvrijeđeni od onih koji su izvršili agresiju na Hrvatsku i oni koji su se ratnim profiterstvom obogatili od Hrvatske. Što više boli po vašem? Pa boli jedno i drugo. A koje više? Pa najviše boli kad vas vaš vlastiti ponizi, dakle.
Mi znamo što je druga strana planirala s nama i da smo izgubili u ovom ratu, mi bismo bili, dakle, na novim blajburskim poljima, u novim križnim putevima, u novim jamama, ali evo, preživili smo i onda nam napraviše, znači, poniženje oni kojima smo omogućili da provode politiku ime hrvatskog naroda i hrvatskih branitelja. I mi zapravo posljednji krik upućujemo, ne činite nam to, dakle, nemojte činiti to hrvatskom narodu, nemojte činiti to poslovnim ljudima koji danas krvare da bi preživjeli i održali sebe i uposlene u firmama. Nemojte činiti to hrvatskim obrtnicima koji su stavili na kocku, dakle, svu imovinu, svoje obitelji. Nemojte činiti to hrvatskim braniteljima, dakle, koji su časno išli u Domovinski rat, a vi ih obesčastište. Vi ih danas razvlačite po sudovima. Vi ih danas dovodite u poziciju da se moraju stiditi pred vlastitom obitelji što su to činili. Nemojte činiti to ovrhama 300.000 hrvatskim građanima koji su preko financijskih institucija, banaka, stavljenima omča oko vrata, dovedeni u poziciju poniženja. Dakle, sve to čine određene strukture koje su zapravo izgubile svoj osjećaj za stvarni život i za običnog hrvatskog čovjeka. Nemojte to činiti hrvatskim poljoprivrednicima, seljacima, onima koji su vjekovima opstali na tim prostorima, jer ćete dovesti u poziciju da kad spojimo svi zajedno snagu, onda promijenimo te odnose i dovedemo Hrvatsku tamo gdje je mjesto. A ako to prisilite nas da radimo na krivi način, zaista bi moglo se dogoditi veoma štetnih posljedica u Hrvatskoj. Zato progovaramo kao odgovorni ljudi, kao oni ljudi koji su imali hrabrosti tada, 90. godine, ne uplašiti se ni tenkova, ni bilo koje sile, stati ispred svojeg naroda i reći mi ćemo se tući za vrijednosti one demokratske, nacionalne, ljudske, kršćanske, ali ponizili su nas tada. Imam osjećaj da na isti način nas ponižavaju danas, samo drugim metodama, drugim oblicima, i kad kažem često da je ovo druga vrsta rata, jedan specijalni rat koji ima za cilj obezvrediti hrvatskog čovjeka, poniziti hrvatski narod, baciti na koljena hrvatsko gospodarstvo, onda to sasvim odgovorno kažem, jer se stiče dojam da institucije, one koji bi trebale zaštiti hrvatski narod, nisu dovoljno svjesne u kojoj poziciji se nalazimo i država, umjesto da bude servis svojim građanima, ona im postaje ozbiljan teret. Teret, u stvari im postaje smetnja. Međutim, kada ste, evo, prije 20 godina, ovo je 21. stajali u Lučkom i promatrali tu mladost koja je došla boriti se, da li vam je ikada palo na pamet da ćete jednog dana živjeti u sustavu fiskalnog, novčanog, bankarskog rupstva? Pa nije. I da li biste, evo, dvojbe su, emisija je dvojbe, da li je tada bilo dvojbi, kao što danas imate dvojbe, da li živite u slobodnoj zemlji za koju ste se borili ili živite u nekoj čisto drugačijoj zemlji za koju se niste borili? Pa gledajte, tada dvojbe nije bilo. Dakle, ja sam svom zamjeniku, generalu Markaču, u jedne noći kad sam se vratio sa jednog sastanka, a on me dočekao i kaže onako zabrinuto šta će ovo sve biti. To je bio negdje 12. mjesec 90. godine. Vojska, znači, ajmo reći, steže obruč oko nas, priprema se za hapšenje pod njihovom paravojnim formacijama, zapravo smo bile jedine oružane formacije MUP-a. Rekao sam mu, dakle, jednu rečenicu: mladene, ili pukovnici ili pokojnici. Nema natrag svog puta i tu se mora izdržati. Dakle, tada nije bilo dileme. A bili smo. Danas ima dilema u jednom drugom smislu. Dakle, ja sam ušao u politički prostor sa namjerom da kažem nećete se više poigravati s nama, rastačete nacionalne politike i prikazujete da sve što je desno od centra, da je sve ustaško, sve rigidno, sve nesposobno i kriminalno, sa namjerom da dokažete kako je Hrvatska stvorena na zločinu i kako je kriminalna. A ja tvrdim da je hrvatski narod veoma vrijedan narod, pošten, samo treba red i organiziranost. A pokušaj da se prikaže da sve što je lijevo od centra, da je to sve moderno, sve je to evropsko, sve civilizirano,
je zapravo jedna zamka da se kroz to provuče jedna ideologija komunistička, jedna, dakle, veoma pokvarena priča, jer je to moje područje specijalnog rata koji kužim. Dakle, namjera da uđemo u politički prostor je, da kažemo, dosta toga. Idemo se posložiti i organizirati na jedan drugačiji način, demokratski svakako, ali vojnički organizirano, da se više ni jedne desne ili nacionalne političke opcije ne mogu poigravati sa pitanjem branitelja i koristiti ih samo kad je to bitno za izbore, a nakon završetka izbora da pometu sve oko sebe ili ih eventualno gurnu u zatvor. Jer sve istrage, sve zatvaranja su išle preko politike hrvatskih politika. Jer bez obzira koje bile. Tako, jer Račan nije zatvorio generale, ali je doveden onaj koji je trebao provesti to. Jer da je SDP i Račan provodio tu politiku, onda bi se narod digao, rekao bi, evo, ali oni to rade pametnije. Ali to HDZ odradio. Tako je, pa nađu na čelu HDZ-a onog ko to treba odraditi, pa kaže, evo, vidite, vaši vas, znači, progoni. Mi više nemamo povjerenja u političke elite koje su izigrale i ovaj narod i branitelje, koristeći nas samo po potrebi, a zapravo dovodeći nas sve zajedno jedan veoma ozbiljan problem. I zato smo i kao zapovjednici i kao odlučni ljudi koji smo imali hrabrosti puno više od onoga što oni misle, suočili se sa smrću, predvodili tuđu djecu, ginuli skupa sa njima. Dakle, rekli smo dosta više toga, posložit ćemo se na jedan puno kvalitetniji, puno organizovaniji način. Zgaziti ega unutar sebe i prestati dokazivati ko je veći zapovjednik, ko je veći heroj. Okrenuti se istinskim onim braniteljima koji nisu ni kompromitirani, niti korumpirani. A njih je već, na sreću već najveći dio je takvih. Ali okrenuti se i običnim hrvatskim građanima koji su obespravljeni i dovedeni u ovu poziciju u koju su dovedeni. I reći, ljudi, sve je u našim rukama. Ajmo se otrijezniti, ajmo se osvijestiti. Ajmo se posložiti da na novi način, organizirajući jednu novu političku snagu, dakle, promijenimo ovo stanje u kome se nalazimo. Pa ćemo mi onda bankama određivati, dakle, koje će biti nacionalizirane. Pa ćemo mi odlučiti da se vrati onim ljudima kojima je oduzeto, dakle, ovrhama i na druge načine, jer su banke zapravo opljačkale hrvatske građane. Pa ćemo mi odlučiti, dakle, da ta porezna uprava ne može ići na teret svojim građanima i poslovnim ljudima i sisati od njih to malo što imaju, nego će im biti servis, dakle, da lakše obave svoj posao. Pa ćemo mi smanjiti birokraciju za 50% i pokazati da ta birokracija mora biti u funkciji vlastitog naroda, a ne njegov teret. Dakle, ove političke elite nemaju snage suprotstaviti se ovoj pljački hrvatskog naroda, nego su zapravo instrument u funkciji da dovrše ono što očito je neko postavio sebi kao plan, a to je obezglaviti hrvatski narod, dovesti ga u poziciju materijalnog poniženja, pljačke i onda ono što ostane da bude samo, ajmo reći, za preživljavanje i poniženo do krajnje granice. Imam osjećaj da je jedna prijetnja koju su Srbi rekli, napatit ćemo mi vas Hrvate, kad budete stvorili svoju državu, da se provodi u djelo i da je, nažalost, to na sceni, jer imam osjećaj da jednim perfidnim specijalnim ratom uspjeli su već rastočiti, dakle, hrvatsko gospodarstvo, političke opcije su već tako rastočene da ih je teško više ispojiti, a nažalost i braniteljske udruge su od 1026. nešto dovedene u poziciju razjedinjenosti i kao što nas je više Milošević ujedinio 90. kad je krenuo na nas agresijom, nego što nas je uspio Tuđman ujediniti, ja smatram da će nas kriza i ovo stanje u koje nas dovode ujediniti, valjda ćemo izdići se iznad tih osobnih unutarnjih slabosti i spoznati da hrvatski narod mora učiniti promjenu i svoj iskorak u moralnom, u duhovnom smislu, kako bi napravio političke promjene, znači stanja u kome se nalazi. Jer politika koja tvrdi da neće Duh Božji riješiti naš problem, ne spoznaje da je hrvatski narod većinski katolički i da bez Duha Božjeg neće biti moguće ni jednu ozbiljnu promjenu napraviti. Naša teza je da vraćajući moral i vjeru u hrvatsku politiku možemo, dakle, skupiti snagu i napraviti taj iskorak za bolje.
Kao što smo s krunicom u ruci tada vjerovali da možemo pobijediti tu silu, jer su nam davali 15 dana vremena da ćemo preživiti, a mi smo iznjedrili hrvatsku slobodu, tako tvrdimo i danas da s krunicom u ruci, sa vjerom u sebe, sa molitvom, možemo vratiti one vrijednosti u hrvatsko društvo i politiku koje su, nažalost, znači, veoma grubo ili veoma perfidno nametnute, da je dio onih ljudi koji su išli iskreno i pošteno raditi, zapravo pretvoreno u kategoriju kriminalaca, a oni koji su na nezakonit način stekli bogatstvo, oni su, dakle, gospoda. Dakle, sve je izokrenuto i sve je posloženo. Dobro, ali oni su gospoda koja se plaše zvona na vratima. Tako je. Međutim, čitala sam o jednoj vašoj teoriji kako su naše banke u stvari prodane, na koji način, kome su prodane i koje su posljedice te prodaje za našu lijepu. Pa je kao potvrda mojim stalnim pokušajima da ukažem da se radi od samog početka 90. godina na veoma prljavoj obavještajnoj igri koja je nametnuta Hrvatskoj, ne samo, dakle, kroz otvoreni rat, nego kroz jedan specijalni rat, da se iza leđa narodu odrade one stvari koje tek sad spoznajemo, dakle, da su zapravo vidljive. Dakle, u tom cilju da dokažem da je to istina, upućujem da se pogleda, iako je teško doći do njega, tajno svjedočenje generala Jugoslovenske armije i šefa KOS-a, to je vojna obavještajna služba koja je zapravo pokrivala sve, Ace Vasiljevića, generala Ace Vasiljevića. Dakle, on kao bivši savjetnik Miloševića dolazi u Hag kao haški svjedok protiv Miloševića. I on u jednoj rečenici tog tajnog svjedočenja započinje otprilike ovako, obraćajući se Miloševiću, kaže: bre Slobodane, sve smo ti bili pripremili 90. u Hrvatskoj. I banke, i firme, i medije. I sve si bre upropastio. Dakle, on njega ne tereti za zločin koji je počinio, nego ga tereti zato što nije uspio u zločinu i nije uspio u ostvarivanju svojih namjera. Analizirajući danas stanje u medijima, analizirajući stanje u bankama, analizirajući stanje u firmama pojedinim, dakle, očigledno je da je taj koncept vojno-obavještajne službe KOS, koja je pretvorila banke, formirala firme preko koje treba ostvariti, znači, utjecaj na hrvatsko gospodarstvo i kontrolirala medije da bi mogla provesti sve te projekte. Ali je jako bitno, dakle, u tom obraćanju Miloševića prema generalu Vasiljeviću, on je mnogo rekao. On njemu uzvraća sa jednom rečenicom, kaže: možete li vi, gospodine generale, ovdje javno objasniti kako sam ja 88. godine, a tad je Milošević bio direktor neke banke, BO banke ili ne znam, pomogao vojnoj obavještajnoj službi KOS da postane vlasnik Zagrebačke banke. Dakle, on tada otkriva zapravo da je vojna obavještajna služba KOS preko Italije otkupila licencu Unicredito i postala vlasnik Zagrebačke banke. Evo, to je naša stvarnost i to je naša istina, a nažalost to se tako događalo i sa ostalim bankama po Hrvatskoj, one koje su trebale biti nacionalne, koje su trebale skupiti kapital iseljene Hrvatske i pojačati, znači, gospodarsku situaciju Hrvatske, one su uništene, bačene na koljena, a one koje su trebale provesti pljačku hrvatskog gospodarstva i bacanje na koljena hrvatskog naroda su zapravo u rukama vojno-obavještajne službe KOS i bivše UDBA-e, one jugoslovenske, jer kad kažem UDBA, onda postoji jedan dio hrvatskih nacionalno svjesnih ljudi koji su radili u tom sustavu pa su se okrenuli na hrvatsku stranu, ali očigledno je da je ta mreža raspetljana, da su banke pod kontrolom tog lobija, da su najbitnije firme također u rukama tih ljudi, a da su sve one firme koje su nacionalno bile samostalne ili su trebale odraditi nešto u korist hrvatskih nacionalnih interesa, bačene na koljena i dovedene u gospodarski kolaps. Ono što je još najopasnije, ta mreža je paralizirala institucije i sustav koji nikako da profunkcionira, da bude jednostavan, da bude operativan, da bude servis hrvatskim građanima.
Dakle, sustav je korumpiran, kompromitiran, spor, trom, nesposoban, zaustavlja investicije koje bi trebale doći ovdje i usmjerava ih prema Srbiji, a zapravo okreće ogorčenost hrvatskog naroda prema vlastitoj državi. I zašto se 2000 hrvatskih branitelja ubilo? Zbog sporosti, tromosti, razočaranosti prema vlastitoj državi, odnosno institucijama za koje su se borili. To nije slučajno. Dakle, kad vi čovjeka dovedete do ludila, da ga šetate po šalterima, znači za jedan običan papir, onda ga vi dovodite u poziciju da poludi prema vlastitoj državi. Za koju je ginuo i koju je stvarao. I zato ta teza koju provlače da je u bivšoj Jugoslaviji bilo bolje, je upravo smišljeno rađena da bi se hrvatskog čovjeka, dakle, okrenulo protiv vlastite države. E to je to što mi želimo kroz novu politiku, odlučniju politiku koja će, znači, odsjecati tamo gdje to treba odsjecati, micati one koji su kočničari, a osloboditi prostor i put onim pozitivnim, pogotovo mladim hrvatskim naraštajima koji su iškolovani, a čame negdje sa strane i uništavaju ih kroz drogu, kroz neorganizirano sustava da odgovori na ovo pitanje. Dakle, to je naš cilj i iz tog razloga smo bili prinuđeni krenuti u politički prostor da bismo uspjeli ostvariti one ideale za koje su izginuli naši suborci i prijatelji. Vi ste ujedno poslali jednu poruku koju niti jedna stranka u stvari nije poslala, a to je da dobro došli oni koji su možda lijevo orijentirani sa svojim stavovima, kao i oni koji su desno orijentirani, jer svi imate isti cilj. Upravo to, mi ne dijelimo nikoga na lijevo i desno, nego na nacionalno svjesne i odgovorne ljude ili oni koji štetu prave hrvatskim nacionalnim interesima. Sreo sam puno pametnih ljudi lijevo i desno i nacionalno svjesnih, ali sreo sam budala i na jednoj i na drugoj strani, koji upropastiše državu. Dakle, mi gradimo svoju politiku na 5. kolovozu 95. godine veličanstvenoj pobjedi hrvatske vojske u Domovinskom ratu. Ostavljamo povjesničarima, dakle, i ustaštvo i partizanštinu, jer su djeca i ustaša i partizana stvarali ovu državu. I ne želimo da nam ubace kost među nas. Ali 5. kolovozu ne Ali smatrali. Ali 5. kolovozom, to je temelj hrvatske države. Kojem se danas sudi. Tako je, 95. kojem se danas sudi, a prvom hrvatskom predsjedniku se sudi za organizirani zločinački poduhvat. Dakle, mi to želimo braniti. Svaka čast i Starčeviću, i Stjepanu Radiću, i svima, ali mi branimo pozicije one na kojima smo stvorili ovu državu. Ona je stvorena u Domovinskom ratu kao temelj stvaranja budućnosti naše djece. Taj temelj mi branimo i nećemo odstupiti od tog temelja. Iz tog razloga, ne da smo otvoreni, nego molimo sve one koji ideološki pripadaju ili lijevo ili desno, nemojmo se razilaziti oko nacionalnih interesa. Tu trebamo skupiti glave. Ako to ne učinimo, vjerujte mi, ostaćemo bez glava. Jer svi smo mi za njih ustaše, dakle, ako želimo štititi hrvatske nacionalne interese. Ali mi moramo unutar sebe naći najsposobnije, najodgovornije, pa i najodlučnije. Jer ovo su vremena koja traže odlučne ljude da se mogu suprotstaviti toj mreži koja je uspostavljena, a treba paralizirati i hrvatski narod i hrvatsku državu. Kažete mi vi, kao, iako ste umirovljeni general, ali ipak ste generali i vjerojatno bi se morali aktivirati u slučaju opasnosti i ponovo sa svojim znanjem i iskustvom. Kakav je osjećaj danas? Bili ste vjerojatno i na označavanju Dana pobjede, 5. kolovoza. Jeste li jednog trenutka pomislili na onu dvojicu generala kojima se sudi radi 5. kolovoza? Kakav je to osjećaj vojniku koji zna da je časno obavljao svoj posao, ukoliko rat može i jedan biti, pa čak i odbrambeni ima nečasnih ponekad radnji, jer rat je rat, to je zvijer koji je čovjek izmislio, ali ipak obrambeni rat je nešto časno. Kako se osjeća tada kada zna da dva časna čovjeka koja su obavljala svoj posao? Veličanstvena pobjeda ostvarena u Domovinskom ratu, posebno u akcijama Bljesak i Oluja, je najčistiji, znači, oružani sukob koji je izvela jedna vojska u svijetu. To priznaju i američki i izraelski generali koji su, po meni, jedini kvalificirani da procjenjuju to. Dakle, nema čistije pobjede u ratu od ove koju je učinila hrvatska vojska.
I sa manje žrtve. I sa manje žrtve. I nju ništa ne može uprljati, tu veličanstvenu pobjedu. Ali je namjera da se dokaže sa jednom veoma opasnom tezom kako je Hrvatska stvorena na zločinu. Dakle, pa da izjednače... Zato to vas i pitam, jer vi ste posebna postrojba policije. Tako je, jer je stalna nekakva teza koja se od drugog svjetskog rata provlači da je NDH jednako je zločin hrvatskog naroda, Domovinski rat jednako je zločin hrvatskog naroda ili HDZ. I nastoji se poistovjetiti. Dakle, nastoji se, dakle, stalno hrvatskom narodu nabiti hipoteka, genocidnosti i tako dalje. I kad predsjednik države oda po svijetu pa počne pričati o ustaškoj zmiji, to je veoma opasna teza. Dakle, a ne odlazi u te zemlje reći da je 1991. godine vojno-obavještajna služba KOS kroz grupu Labrador i Operu podmetnula eksplozivne naprave ovdje u Zagrebu pod židovsko groblje i sinagogu sa namjerom da nam nabiju hipoteku ustaštva. Dakle, to su opasne teze koje nas ponižavaju, koje nas dovode u poziciju da ono zbog čega smo se mi borili, a to je da zaštitimo demokratske vrijednosti hrvatskog naroda i sačuvamo nacionalni identitet vlastitog naroda, on danas dovodi u pitanje. I zamislite, ni jedna politička stranka, pa ni HDZ, ne pokreće proceduru opoziva predsjednika države za takve, znači, izjave, ali mi ćemo to učiniti i kao politička stranka i kao, znači, braniteljska udruga. Jer s takvim stvarima se ne smije igrati. Dakle, to su teze veoma opasne. Što se tiče dvojice časnih generala, neupitno heroja Domovinskog rata, Mladen Markač je bio moj zamjenik. Ja sam ga izabrao, dakle, na to mjesto. Doveo ga sebi i nekoliko puta sam rekao, ali nije suvišno ponoviti večeras. Nikada moralniju i časniju osobu u svojem životu nisam sreo. Nikada čovjeka koji je toliko, s toliko energije i s toliko požrtvovanja davao sebe u posao. Ali postojala je jedna stvar koju ja sam Mladenu rekao 95. godine. Dakle, ta stvar je naivnost ona podravska. Rekao sam, Mladene, makni se od politike jer ćete izigrati. Dakle, tog trenutka kad je on prihvatio da ide u Sabor i da se pojavljuje na skupovima HDZ-a. Znao sam da preko njega neki žele ostvariti političke poene, a nakon toga će ga potrošiti i, znači, poslati tamo gdje treba. Što se tiče Ante Gotovine, dakle, s Antom ja nisam direktno bio, jer sam ja nastradao u određenom periodu, ali ono što je Hrvatska vojska uspjela ostvariti na operativnoj i strateškoj razini sa admiralom Domazetom u planiranju, to je uspjela sa Antom Gotovinom u realizaciji. To je neupitno najjači strateg, zapovjednik i general Hrvatske vojske koji je postao u politici opasan zbog svoje popularnosti i svoje vojničke odlučnosti, nacionalne svijesti. Dakle, sa Antom Gotovinom se politike nisu mogle igrati. Dakle, to je, dakle, njegov najveći krimen. Tako je, ali ono što je Ante Gotovina učinio za hrvatsku pobjedu, za zapovjedanje hrvatskim postrojbama u veličanstvenoj pobjedi Oluja, ne može iz srca hrvatskog naroda iščupati ni jedna prljava igra, ni UDBA, ni KOS-a, ni medijskih službi, jer je Ante Gotovina neupitno heroj Domovinskog rata i takav će ostati. I Mladen Markač svakako. I umjesto da je dobio trg u glavnom gradu, zemlje za koju se borio, on je dobio čeliju u Den Hagu, u Šereningu ili to vam tako ispadne, možda ga čeka, dakle, dalje. Nije li to malo bolno? Je. Međutim, evo, vratimo se na sadašnji trenutak. Kažem, ovo je mjesec u kojem sve kreće. I vjerojatno će krenuti sa označavanjem padanja mjesta po mjesta, grada po grada, gdje će politika i tekako biti nazočna, kako pozicija i tako i opozicija. Nisu li branitelji već umorni od tog paradiranja sa njihovim dijelom samo u mjesecu listopadu i studenom? Ma, ovo ste fantastično, rekli. Evo, 2 godine sam u udruzi Zavjet, pravobraniteljskoj udruzi branitelja iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine, dijaspore, jer pokušavamo objediniti sve branitelje, jer je 1026 braniteljskih udruga, rascijepali su nas i vi ne možete zapravo ni o čemu odlučivati. Prije je bio jedan Subnor,
pa se ni poštar nije mogao zaposliti bez odluke SUBNOR-a. Nas, dakle, niko ništa ni pita. Nama iza leđa prodaju nacionalna bogatstva. I još vam se probao uzeti na vaš braniteljski fond. Da, poigravaju se s nama. Dakle, odajući po Hrvatskoj, vidio sam dakle, koliko su uspjeli rastočiti i braniteljske udruge, i branitelje, i narod. Zloupotrebiti upravo to. I onda sam rekao, pa Bože moj, pametne države poput Južne Koreje, Izraela, sav su svoj zapovjedni kadar nakon završetka rata stavili u gospodarstvo i napravili ekspanziju u gospodarskom smislu. Jer nema težeg menadžmenta od vojnog menadžmenta. Ti ljudi koji su iznijeli teret u stvaranju Hrvatske države, organizirajući tuđu djecu, pobjeđujući u tome, proživljavajući smrt svojih suboraca, dakle, da ih tako lako pometete i stavite u stranu, umjesto da budu u javnim poduzećima, u institucijama, ključni ljudi koji odlučuju, dakle, o svemu tome, oni u taj prostor gurnu kriminalce i lopove koji pokradoše sve i napraviše sramotu od vlastite države. Dakle, to je nas prisililo da kažemo nećete više to raditi tako, sad ćemo se politički organizirati, jer je to jedini način, kao branitelje i udruge ste nas gurnuli na stranu, i kroz političko djelovanje, dakle, ostvarit ćemo onaj povijesni san, a to je da Hrvatska bude sretna, ponosna, moralna, poštena, zadovoljna, ali da o njenoj sudbini odlučuju oni koji se za njoj tukli. Jer mi imamo sad apsurd da se više Đakulu i Stanimirovića pita o Hrvatskoj nego o hrvatske generale ili one ljude koji su, znači, izložili sebe za stvaranje Hrvatske. Prema tome, želimo promijeniti ono što je Božje i prirodno i ljudsko, da oni koji su krvarili za Hrvatsku, odlučuju o njenoj sudbini, raspolažu sa nacionalnim bogatstvima u korist hrvatskog naroda i da brane one vrijednosti za koje je izginulo. Otprilike, ja često volim napomenuti, proliveno je 300.000 litara hrvatske krvi za ovu domovinu. Natopljena je od jedne do druge strane. Izginulo je otprilike 4 gardijske brigade mladih ljudi koji nisu dočekali hrvatsku slobodu. U zatvorima još otprilike oko 300 hrvatskih branitelja, a agresori šetaju Hrvatskom, koji su silovali majke, žene, supruge, kćerke, sestre. Što gledamo ovih dana kada se svjedokinje javljaju. A istovremeno, dakle, 2000 se hrvatskih branitelja nakon veličanstvenih pobjeda ubilo, razočarani sa državom koju su stvarali. E to su apsurdi koji želimo promijeniti. Međutim, da bismo to uspjeli, zaista se moramo probuditi svi zajedno i ovom prilikom pozivam, dakle, i sve te časne momke, zapovjednike, vojnike, specijalce, one koji se osjećaju poniženo, dajte, probudite se, imamo još unutar sebe vjere i snage. Treba početi djelovati. Ovo drugo poluvrijeme koje igramo, dakle, moramo se presložiti i moramo djelovati, jer Bog nas je stvorio za ovaj trenutak, da djelujemo sada. Ne, mi ćemo za neko drugo vrijeme. I ako je meni dobro, to ne znači da je dobro mome suborcu. Da je onaj koji je pokleknuo, nema više snage i volje da možda ide dalje. Obaveza je naša, uzmimo ga za ruke. Potaknimo ga, reci prijatelju, idimo dalje. Daj skupi snage i energije, jer ovo je potreba radi sviju nas. Isto bi to bilo kao da smo svojeg suborca ostavili u rovu, ranjenog i ne želimo mu pomoći. Dakle, mi ne smijemo dozvoliti da se nijedan hrvatski branitelj niti ubije, niti dovede u ovakvu poziciju, pa nijedan hrvatski čovjek da se nalazi u ovakvom stanju nemoći, a da mi gledamo... Vjerojatno će suicida biti van braniteljske populacije. Ali sve više, to je naša više obaveza i naša dužnost da to svakako zaustavimo. Kažite mi, kada je osnovano Ministarstvo branitelja, da li ste mislili kako će ona imati stvarni svoj cilj ili će biti samo cilj, koliko vidim, golemog još jednog gomaznog administrativnog aparata, zar nije bilo, kako ste vi svi otišli u mirovinu relativno mladi iz braniteljskih redova i nakon rata, zar nije bilo normalnije da to bude jedna uprava pri Ministarstvu obrane, mislim, koja ima pričuvne sastave jedinica u pripremi i koja se bavi problematikom braniteljske populacije. Da li bi to bilo jednostavnije nego da se ispolitiziraju? I recite mi, imate li uvida koliko stvarno branitelja radi i djeluje u Ministarstvu branitelja danas? Pa ja vam moram
biti iskren da sam dva puta ušao u Ministarstvo hrvatskih branitelja, što je apsurd. To ne znači da ja prozivam to, nego ne, to je ne, jedna ne, logika za drugo, koju su me drugo, mnogi pitali zašto je nelogična ta drugo, logika. Drugo, moja intencija je bila od početka i sada je da ministar hrvatskih branitelja može biti samo onaj koga izaberu braniteljske udruge. Nijedna politička opcija. Dakle, to je i dobro, treće. Dobro, u ovom slučaju je ministar branitelja branitelj. Ma je branitelj, ali opet... I stradalnik. Znači, opet, neupitno je, dakle, ali je opet doveden, znači... Ali iz, i vezanih ruku. Iz jedne političke opcije vezanih ruku. Da, što se tiče same uloge ministarstva branitelja, obzirom na stradalnike i aktivne pripadnike i gardijskih brigada, i MUP-a, i pričuvne postrojbe, i civilne strukture, možda je to trebalo nekako... možda na jedan sasvim drugačiji način posložiti. I možda bi pomoćnici ministra branitelja morali biti iz tih struktura. Dakle, da pomoćnik za specijalne postrojbe ili znači policijske postrojbe... Ne bude podobni iz politike, nego tako bude... je, ne smije biti podobnik iz politike, nego najbolji stručnjak, znači iz tih postrojbi koji je, dakle, zaslužio da bude imenovan na to mjesto. Jer najbolje pozna probleme. Za gardijske brigade da bude jedan od, znači, pomoćnika najsposobniji zapovjednik ili koga gardijske brigade odrede na to mjesto. Postoje neki savjeti sad, ali to je mazanje očiju, ja bih rekao. U savjete bi u stvari trebali ulaziti ljudi koji su profesionalno tako i sa diplomama označeni. Stručnjaci kao najveći, tako. Ali ono što je još apsurdnije i što je najgore, dakle, da oni koji traže pomoć od ministarstva branitelja danima ne mogu dobiti nikog na telefon. To je prva stvar. Druga stvar, moraju, dakle, na štakama iz gradova ili iz nekih mjesta dolaziti i čučati tamo pred ministarstvom branitelja, što je u najmanju ruku poniženje. Dakle, naš koncept je da mora postojati mobilna administrativno-zdravstvena služba, dakle, koja mora obići mjesečno svakog od hrvatskih branitelja da zna točno psihičko, fizičko, financijsko stanje u kome se nalazi. A ne, jedni su blokirani, drugi sami sebi sa, znači, invalidskim poteškoćama, bez nogu, obilaze bolnice i dogovaraju, znači, operacije. Iza toga dogovaraju rehabilitacije, idu sami po lijekove, obilaze banke za ovrhe, skidaju ovrhe. To je u najmanju ruku nedopustivo. Dakle, moramo imati operativan sustav administrativno-zdravstvenih financijskih službi koji će po terenu točno znati gdje je koji branitelj, kakav problem ima i na koji način ga treba riješiti. Trebalo bi funkcionirati kao centri za socijalnu skrb, što funkcioniraju. Ali ne opet birokratski, da. Nego operativno, u funkciji tog čovjeka. I ono što je još najgore, mi sad ulazimo u fazu kad se zdravstveno stanje svih tih ljudi pogoršava. I znate šta oni? Oni čekaju u redu sa onom Martićevom milicijom i u istim, znači, domovima zdravlja. Susreću protivnike preko nišana koji su bili. I ne samo to, nego protivnici su zdraviji od njih. Ovi su izgubili, znači, dijelove tijela. Ovi su, znači, već u jednom zdravstvenom i psihičkom stanju veoma lošije. I šta se tu sad očekuje? Dakle, dolazi se u poziciju staračke populacije. Da treba, znači, ići smjestice negdje. Vi nemate riješeno ni veteranske bolnice, ni veteranske domove, znači, za starije nemoćne branitelje. Vi nemate posebno... Bila je ideja nekada ću u Karlovcu nešto. Gledajte, bila je ideja, ali od te ideje... Ništa, jel? Dakle, puno priče, malo djela. Ne znam da je u Karlovcu trebao biti dom za umirovljene branitelje koji nemaju tko da se o njima skrbi, pogotovo o teškim... Patronažnim službama. Znači, brigom o starijim i nemoćnim, ali i braniteljima koji su dovedeni u poziciju da sad nema ko brinuti o njima. Pa gledajte, ja sam nedavno sa čelnicima udruge Zavjet išao u Kostajnicu, gdje je ostavljen Ivica Krištić kao momak, čovjek nije se uspio ženiti, ima srčane probleme, ostavljen malte ne u dvorištu na ulici da umire. Dakle, određene službe, općinske, gradske ili regionalne, državne, naprosto ne osjećaju taj problem čovjeka.
Kod nas se dogodilo da je znači čovjek postao najnebitniji u svemu, a mi tvrdimo da se upravo čovjeku država mora okrenuti. I sve institucije moraju biti podređene... To pred da... izbore, tako govori. Ne, ne, ali sve, ovo sad nisu izbori, ja ne radim... Ne, vi. Ne, ali vi, ja, neko na vas politika pristup, se takav, jasno, tako jasno, ali te politike treba promijeniti. Dakle, mi želimo da sve institucije budu okrenute prema čovjeku, da mu olakšaju život, a ne da mu otežaju. Mi za sad imamo da je otežan život branitelju koji je izginuo za Hrvatsku, hrvatskom seljaku koji je ponio teret i u ratu, nosi ga i sada, bačene na koljena, hrvatskoj majici, hrvatskoj domaćici, hrvatskoj ženi, dakle hrvatskom djetetu, pa kome je onda dobro? Ako je to država stvorena za 200 bogatih obitelji, onda nam ne treba to. Mi želimo državu u kojoj će biti 4,5 milijuna hrvatskih građana sretno i zadovoljno što žive u njoj. Koji normalno A mi imamo sve preduvjete samo uz promjenu organizacije, okretanje vlastitom radu i proizvodnji, da znači proizvodnjom zdrave hrane uz spajanje zelene i plave Hrvatske, a ne pričom nego djelima, možemo nahraniti pola Europe. Međutim, mi smo svakog dana sve zaduženiji, svakog dana sve neorganizovaniji, svakog dana sve nezadovoljniji i svakog dana sve zapušteniji. Prođite po ovom dijelu Banije, koje je bogatstvo, ili dijelu Like, gdje nemate krave na znači, tom prostoru koji treba biti najviše stočarski zastupljen. To je neorganiziranost države koja ne brine što će narod sutra u slučaju nepogode znači jesti. Mi ćemo ostati gladni sa ovako lošom organizacijom države. To isto kao da zapovjednik, znači koji je odgovoran za svoju postrojbu, ne zna šta će mu vojska jesti sutra, čime će biti opremljena i na koji način će biti osposobljena da pobjedi. Ove političke elite nemaju pojma o tome, jer često to ističem, one nisu sposobne tri ovce u životu voditi, a kamoli hrvatski narod. Ispričavam se ovom prigodom svim onim časnim ljudima u politici koji znaju što rade. Ali nas su političke elite svojom neodgovornošću dovele do ovoga. Da li je to razlog bio što ste na jedan način odbili diskretni poziv Hrvatske demokratske zajednice 2011. na neku vrstu suradnje, političke suradnje? Pa gledajte... Vi kao udruga u to vrijeme? Da. Mi smo, politička stranka da. Koja slovi kao najjača stranka u zemlji. Da, mi smo kao udruga zavjet tada rekli da nećemo biti servis HDZ-u, niti ćemo poslužiti da se HDZ poigra znači sa našom ulogom u Domovinskom ratu. HDZ je neupitno pokret koji je najzaslužniji za stvaranje Hrvatske, ali HDZ je najkrivlji za sve ono što se kasnije dogodilo i hrvatskim braniteljima, pa i hrvatskom narodu. Dakle, 80% ljudi u HDZ-u su časni, pošteni, odgovorni ljudi, ali 20% tog vrha koji je u ime HDZ-a ili Hrvatske napravio tu štetu mora biti, znači, raščišćeno unutar HDZ-a. Mi kao zavjet nismo htjeli biti prirepak takvoj politici. Međutim, procijenili smo da nema političkih opcija preko koje bismo mi mogli djelovati, pa smo rekli kako se donosi zakon o zabrani udrugama da djeluju politički, mi moramo izrediti političko krilo jedno. Političku stranku, vlastitu. Predbacili su vam da ćete možda rastakati tu, taj desni centar i desnu opciju možda, a da neće od toga mnogo biti. Ma, koji je vaš cijeljena, odgovor na to? Moja gospođo, da, voditeljice, šta ćemo mi rastakati kad su oni sve rastočili već? Dakle, mi ulazimo u prostor koji je rastočen. 13 pravaških stranaka imate. Znači, HDZ koji se bavi sam sa sobom. HSS koji nije... Isto se rastočio. A da li nije iskoristio taj povijesni, nacionalni potencijal koji kao najstarija hrvatska stranka ima? Stalno negdje luta i nešto... Dakle, u koalira tom, u krivo vrijeme na krivo mjesto. Pa čak i koaliranje nije problem. Ali morate se izdići sa lokalne na nacionalnu razinu i pokazati da ste to. Dakle, šta smo mi to mogli rastočiti dalje? Mi smo rekli, ajmo skupiti glave. Ja sam samo pročitala da vam to predbacuju. Ali naša poruka je glave skupa. Unutar tih političkih opcija dajte, iznjedite najkvalitetnije, ajmo posložiti jednu koaliciju nacionalnu koja će ponuditi hrvatskom narodu izlazak iz ovog stanja. Ne želimo se mi baviti sami sa sobom.
niti samo sa pitanjem branitelja, jer je hrvatski narod ovog trenutka u veoma ozbiljnom problemu i svi hrvatski građani koji su išli pošteno, iskreno i dati sebe u Domovinskom ratu i za ovu domovinu, dovedeni su danas u poziciju i poniženja. U stvari vi poručujete, hrvatski branitelj se nije za mirovinu koja mu se stalno maže na nos borio se, nego se borio za hrvatski ovu zemlju i nije mu svejedno kojim putem iz, ide. Iz osobnih interesa u tu borbu, nego povukle su ga nacionalni interesi. Ali već kad smo... I sad mu nije svejedno kojim pravcem ide. Ali već kad smo izgubili zdravlje, pa znači moramo živjeti od nečega. Ali isto tako, mi ne gledamo ovo rastakanje Hrvatske i uništenje sa strane i da nam stvarali je svejedno. Ste i sad da to... Nego krvarili smo, idemo vidjeti šta možemo učiniti da se ovo se promijeni, da se hrvatskom čovjeku, a pogotovo hrvatskoj mladeži, osigura budućnost i sreće. Pa mi ćemo, zbog neorganiziranosti države u nekim segmentima, dakle, biti pometeni, jer se nećemo snaći u svemu ovome što se događa. Hoćete reći da kapital koji ste stvorili ne dozvoljavate sada da se razara i uništava? Kapital onaj ljudski. Vi ste stvarali taj kapital. Je. Kapital onaj ljudski, to je bitan. Dakle, on je već, da, on je već razoren. Onaj nacionalni kapital koji su generacije stvarale i Bog nam podario i vodu i zemlju i energiju i takvu poziciju, dakle, to moramo sačuvati. Pa niko nema pravo poigravati se s tim ili prodavati to nacionalno bogatstvo. Oni koji se borili za Hrvatsku primarno imaju pravo raspolagati s tim i zato mi želimo uz, s jedne strane, stvaranje domovinskog stožera, na čelu sa admiralom Lošom Domazetom, koncentrirati svu hrvatsku pamet. A na drugoj strani, stvaranjem domovinskog fonda, želimo skoncentrirati materijalno bogatstvo. Dakle, ono što je još ostalo, da vidimo s čim mi to raspolažemo. Koliko vode, energije, zemlje je još ostalo pod kontrolom hrvatskog čovjeka. I da spojem hrvatske pameti hrvatskog materijalnog bogatstva uz vraćanje duhovne vjere u sebe, vraćanje morala u politiku, napravimo onako, napokon taj iskorak i u vojničkom smislu probijemo sve te barijere birokratske, administrativne, neljudske, one koje su podmetnute specijalnim ratom ili nesposobnošću nekih ljudi i da otvorimo prostor onim pozitivnim snagama unutar hrvatskog društva i inteligencije i u prosvjeti i u ribarstvu i u hrvatskom selu i u drugim institucijama i strukturama društva, da mladi ljudi preuzmu odgovornost za svoj život, a ne da napuštaju Hrvatsku i da u demografskom smislu ne, postajemo... Ne, da je otvorena vrata tako, Evropske unije. Tako u demografskom smislu postajemo zapravo pusta država. To bi u stvari bila vaša poruka sada, pa moja poruka, gledateljicama i gledateljima. Moja poruka, prvo hvala vam što ste našli priliku da... O, zadovoljstvo mi je bilo. Da se obratim vašim gledateljima i cjelokupnoj hrvatskoj javnosti koja uspije doći do gledanja ove emisije. Ali poruka je, vjerujmo u sebe. Ne mogu nam zgaziti ponos i dostojanstvo na način kako to oni žele. Mi prvo moramo vratiti poštovanje jedni prema drugima. Prvo, oni suborci koji su zajedno ginuli ne mogu sad, znači, ratovati unutar sebe, pa čak bez obzira kojoj političkoj opciji pripadali, da međusobno ne komuniciraju i govore. Ovo je naša domovina, mi smo se za nju borili i ginuli. Ona je domovina i svih onih građana koji poštuju Hrvatsku kao svoju zemlju. Ali svi oni koji prave štetu Hrvatskoj, u moralnom, u ljudskom, u, ajmo reći, financijskom smislu, moraju biti maknuti u stranu. I morali bi odgovarati. I moraju odgovarati za štetu koju su nanijeli hrvatskom narodu i hrvatskoj državi. A oni koji još imaju motiva, volje, da ovu državu, dakle, zaista pretvorimo u, neću reći raj na zemlji, jer je to preteška riječ, ali ću reći u zemlju blagostanja, zemlju poštovanja, zemlju vrijednu za živjeti i poželjnu za živjeti. To mi možemo napraviti i samo je u nama da se drugačije organiziramo, posložimo i da zaista čovjeka stavimo u prvi plan, a ne da i da koristimo nije. Svoje potencijale. Apsolutno, da vjerujemo u sebe, da najsposobnije, na najsposobnije, znači stavimo naprijed i ono što nam je Bog podario u sposobnostima. U, to kažem, tako. To je potencijal koji nam tako. Je, dragi Bog, jer inače činimo veliki grijeh, jer nečinjenje je isto grijeh kao i loše činjenje. A mi moramo činiti
dobro, pozitivno, da bismo promijenili ovo stanje u kome se nalazi. U stvari, ovo je sad poruka. Upravo. Svi zajedno moramo pozitivno početi djelovati i reći ne malodušno, ništa se ne može učiniti, puno se toga može učiniti. I drage gledateljice i gledatelji, ja se zahvaljujem našem gostu. Hvala vam. Na jednom vrlo, vrlo dobrom i vrlo srčanom izlaganju, koje nadam se kako ste kao i ja sa užitkom slušali. I do sljedeće emisije Dvojbe ja vam želim ugodnu i lijepu laku noć. Vama isto, gospodine generale. Hvala vam lijepo i laku noć vašim gledateljima.